Što je arterijska tromboza? Arterijska tromboza je stanje u kojem se unutar arterija stvara krvni ugrušak. Tromboza ili zgrušavanje pomaže u zaustavljanju krvarenja ili liječenju arterija ako ima upu ili je oštećena. U slučajevima kada arterije nisu oštećene, tromboza može smanjiti ili čak blokirati dotok krvi, uzrokujući moždani udar, srčani udar ili perifernu vaskularnu bolest. Simptomi arterijske tromboze uključuju bol u području ugruška, slabost, blijednost i paralizu. Čimbenici rizika uključuju lošu prehranu, dijabetes, visoki kolesterol, visoki krvni tlak i obiteljsku povijest bolesti. Postoje dvije glavne vrste tromboze koje se mogu formirati u krvnim žilama. U venama se formira venska tromboza koja prenosi krv natrag u srce, a arterijska tromboza se formira u arterijama, koje crpe krv i srca. Arterijska tromboza je ozbiljno stanje jer lišava vitalne hranjive tvari kao što je kisik. Ako se ne liječi odmah, može dovesti do brze smrti stanica i trajnog oštećenja tkiva. Može doći do moždanog udara ako se tromboza formira u jednoj od arterija koje opskrbljuju moza krvlju. Neki od simptoma moždanog udara uključuju nemogućnost pomicanja određenih dijelova tijela, kao što su ruke ili noge, kao i slabost i poteškoće u govoru. Boli i napetost u grudima, slabost, mučnina, Znojenje i teško disanje znakovi su tromboze u jednoj od arterija koje opskrbljuju srce, što može dovesti do srčanog udara. Periferna vaskularna bolest je kada je tromboza u nogama. Njegovi simptomi uključuju bol pri hodanju, obamrlost i bljedilo, a ako se ne liječi, može dovesti do minimoždanog udara. Ateroskleroza je jedan od glavnih čimbenika rizika za razvoj arterijske tromboze, jer su arterije već otvrdnute i sužene, što olakšava stvaranje krvnog ugruška. Neki drugi faktori rizika uključuju visok krvni tlak i visoku razinu kolesterola, dijabetes i obiteljsku povijest bolesti. Iako može potrajati godinama da se formira, simptomi mogu biti iznenadni, a dijagnosticiranje arterijske tromboze je neophodno kako bi se spriječilo trajno oštećenje. Fizički pregled kao i prepoznavanje ranih simptoma mogu pomoći u diagnosticiranju stanja. Postoji nekoliko metoda liječenja arterijske tromboze, kao što su lijekovi, kardiološki sten i presađivanje koronarne arterije. Konzumiranje zdrave prehrane i održavanje zdravog kolesterola i krvnog tlaka su dobri koraci koji se mogu poduzeti kako bi se spriječila arterijska tromboza. Određene promjene načina života, kao što je prestanak pušenja ili vježbanje, također mogu smanjiti rizike.